dakle, od maka vidljivog... Lider DNS-a Marko Pavić poručio je članstvu da Demokratski narodni savez ostaje na izvornim principima stranke, da će i dalje biti sa Sembercima i Majevićanima i da imaju povjerenje u ovo rukovodstvo koje, tvrdi Pavić, nikada nije iznevjerilo, prodalo ili obmanulo svoje glasače. Ovo večera što sam vidio ovdje u Bijeljini je jedna garancija da DNS i ostaje i opstaje, ali to je za mene manje važno. Za mene je važno uvjerenje koje ću ja ponijeti večeras odavde da će DNS poslije ovoga u Bijeljini biti jači. Mi smo s vama otvorili prozore i vrata da malo provjetrimo stranku. Sad smo dobili čist zrak, druge ljude, ljude koji su sposobni da nose i politiku i razvoj Bijeljine. Pavić je rekao da su iza stranke otišli funkcioneri koji su se prevashodno borili za svoje fotelje, a kojima su priječene smjene iz rukovodstva stranke. On je istakao da time nisu poljuljani temelji stranke. Članstvo je ostalo uz DNS. Naši glasači su ostali i nama mogu oduzeti sve, ali ne mogu oduzeti 100.000 glasača koji su ovom prilikom glasali za DNS. Tako da DNS ide dalje, DNS ide punom snagom. Ovaj sastav gradskog odbora DNS-a u Bijeljini imaće punu podršku rukovodstva DNS-a, potvrdio je Pavić. Za povjerenika DNS-a za Bijeljinu imenovan je Diko Cvitinović. Veliki broj ljudi koji je večeras ovdje i mnogi drugi u Bijeljini i Semberi podržavaju politiku Demokratskog narodnog saveza na čelu sa našim predsjednikom gospodinom Markom Pavićem. Budite ubijeđeni da će DNS u narednom periodu u Bijeljini biti još jači i još brojniji. U DNS-u su već počele pripreme za lokalne izbore, gdje će, tvrdi njen lider, potvrditi svoju snagu.